Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, neka vam bokovi budu opasani i svjetiljke upaljene, a vi slični ljudima što čekaju gospodara kad se vraća sa svadbe, da mu odmah otvore čim stigne i pokuca. Blago onim slugama koje gospodar kada dođe nađe budne. Zaista kažem vam, pripasat će se posaditi iza stol pa će pristupiti i posluživati ih. Pa dođe li u drugoj ili u trećoj straži i nađe i tako blago njima. A ovo znajte, kad bi domaćin znao u koji čas kradljivac dolazi, ne bi dao prokopati kuće. I vi budite pripravni, jer u čas kad i ne mislite, Sin čovječi dolazi. Riječ Gospodnja, slava tebi Kriste. Pomolimo se za braću i sestre, Gospodinu našom Isusu Kristu, koji reče, ja sam uskrsnuće i život, tko u mene vjeruje ako umre živjeće, i tko god živi vjeruje u mene neće umrijeti nikada. Ti koji si nad mrtvim Lazarom suze lio, dostoj se otrti naše suze, molimo te. Ti koji si mrtve budio na život, dostoj se braći i sestrama našim darovati život vječni, molimo te. Ti koji si raskanom u razbojniku raj obećao, dostoj se uvesti u raj i ovu našu braću i sestre, molimo te. Da se dostojiš našu braću i sestre oprane krsnom vodom, pribrojiti među svete izabrane svoje, molimo te. Da se dostojiš nas same koji tugujemo za svojom braćom i sestrama, članovima obitelji i suborcima, okrijepiti utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Ove zajedničke prošnje i sve one koje sada nosimo u svojem srcu, moleći za svoju domovinu i za sve naše branitelje i civilne žrtve Domovinskog rata, sve to uključimo u zajedničku molitvu i molimo kako nas je naučio moliti Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlilanj. Počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, idite u miru. Žutom šutnjom odaćemo počast poginulima u vojnoj rastrenoj akciji Oluja, ali i svima onima čije su žrtve bile preduvjet da bi ovaj veličanstven dan se mogao odigrati prije 26 godina. Neki mi vječna hvala i slava.